možemo. Dakle, ponovno je snižena cijena i benzina i cijena dizela, cijena plavog dizela, 12, 12,89, 16, dakle, da nije bilo mjera vlade, sve bi to bilo skuplje, ili 2, ili 1,80 kuna, ili skoro kunu. Plavi dizel, prema tome nastavljamo raditi u korist građana, u korist gospodarstva. Mi ćemo, kao što sam rekao, biti tu agilni i adaptabilni. Ako treba, baš svaki ponedjeljak ćemo donositi na telefonskoj sjednici vlade nove mjere kako bismo išli in favorem naših građana. Inače, apropo korištenja naftnih derivata, malo prije sam razgovarao sa ministrom Butkovićem, ovaj vikend je daleko najbolji vikend ikada, dakle preko milijun vozila, dakle najveći broj vozila ikada u jednom turističkom vikendu se dogodio sada. Što znači da se ljudi voze, da se turisti voze, da Hrvatska ostvaruje prihode. Mislim da je samo bez PDV-a prihod na autocestama više od 53-4 milijuna samo ovaj vikend. Prema tome moramo gledati da vlada, kao što inače radimo, radimo agilno, radimo adaptabilno, interveniramo kada treba. Naravno da ima na umu da je riječ o turističkoj sezoni, da je ovo vrijeme kada je važan trenutak i za prihode svih koji se bave turizmom, ali sigurno i za državu da ima neke koristi od toga, da bi povećali fiskalni kapacitet za intervencije onda kada će to trebati, a to će biti jesen.